Sve moje aktivnosti bile su usmjerene na presjecanje koridora. Ja sam sanjao koridor, kako i kada i gdje ću ga presjeći. Pokušali smo dva puta kod Dervente, nismo uspjeli i onda smo zajedno sa Tuzlanskim korpusom, sa zapovjednikom Kraljem, dogovorili da u 12. mjesecu, početkom 12. mjeseca, zajedničkim snagama, oni sa juga, a mi sa sjevera, presječemo koridor zapadno od Brčkog. Taj dogovor je utanačen ovdje u Zagrebu, u glavnom stožeru, i razmijenjeni su čak podaci za održavanje veza. I kad je došao taj dan probijanja koridora, ja sam otpočeo žestoku topničku pripremu. Ispalili smo preko 2000 projektila velikog kalibra po srpskim snagama. Sa južne strane nije se ni puška jedna čula. Cijeli dan je topništvo djelovalo. Naše snage nisu bile dovoljne da same to učine. Kralj se nije javljao i propao je i taj pokušaj. Govorimo o generalu Knezu. Knezu.